Više od 600 domaćih i regionalnih stručnjaka za zdravstvo, farmaciju, informatiku i osiguranje okupilo se ovih dana na Hospital Days konferenciji u zagrebačkom Hipocentru. Ovo je naša treća konferencija Hospital Days. Krenula je prije 3 godine tako što je IN2 radio poslovne procese u mnogim bolnicama i primijetili smo da ne postoji komunikacija unutar zdravstvenog sektora. Domaćin konferencije IN2 grupa i ove je godine okupio vodeće zdravstvene stručnjake i opinion makere iz javnog i privatnog sektora, kako bi se izmijenila znanja o poslovnim procesima te raspravljalo o aktualnim pitanjima u zdravstvenoj industriji. Odaziv ove godine iznenađujući za naš organizator, kao što sam već rekao, 700 ljudi na ovoj konferenciji, nema takve konferencije u zdravstvu, jer mi nismo konferencija isključivo za zdravstvo. Ovo je specijalizirana konferencija za bolnice, koju smo mi nešto malo proširili na kompletan segment zdravstva, jer je pokazao se interes i drugih sudionika za temama koje mi obrađujemo. Na ovogodišnjoj konferenciji, osim hrvatskih, svoja iskustva podijelili su i regionalni stručnjaci iz zdravstvenog sektora. Na povabilo organizatorja sem predstavila stanje zdravja v Sloveniji, kje smo, kateri so izzivi, kaj moramo še narediti. Predvsem nas čaka še precej dela na področju uporabe dejanskih rešitev. Same rešitve imamo narejene, treba pa je doseči politično voljo, podporo ministra, podporo vseh deležnikov v zdravstvu, da se te rešitve začnejo dejansko uporabljati in da mogoče tudi na nekih področjih dosežemo Hrvaško, druge mogoče smo lideri v regiji in upam, da bomo kmalu to uspeli. Tematski blok Upravljanje bolnicama pružio je uvid u načine poslovanja i upravljanje bolnicama te pokušao odgovoriti na pitanje može li javna bolnica poslovati bez gubitaka. Primjer iz prakse dao je Branko Šestan, ravnatelj klinike za ortopediju u Lovranu. Ako je to taj ključni moment, javna nabava i racionalizacija u kadriranju, nama u našoj mikrosredini to se desilo unutar godinu dana, godinu i pol smo uspjeli sustav stabilizirati u našoj mikrosredini. E sad, na državnoj razini, pa možda ne znači da ako je to veliki sustav, znači država je veliki sustav, da će to biti nešto što sad da će tražiti 10 godina. Moguće da je to bude puno kraće, znači stvar je samo zapravo u veličini brojki, ali princip je isti. Isti princip, ali primijenjen na velike brojke. Okrugli stol bavio se pitanjem kako je biti liječnik u Hrvatskoj i aktualnom tematikom položaja zdravstvenih djelatnika unutar sustava, kojem kao i drugim sektorima prijeti odlazak stručnjaka u inozemstvo. Zdravstveni sustav definitivno opstaje zbog entuzijazma i samoprijegora zdravstvenih djelatnika. Ne mislim pri tome samo na liječnika, nego i na medicinske sestre, tehničare. Naime, u Hrvatskoj trenutno nedostaje negdje između 4 i 4,5 tisuće liječnika specijalista da bi se zadovoljili kriteriji Europske unije od 3,6 liječnika na 1000 stanovnika. Za vrijeme trajanja konferencije organizirane su i stručne radionice te izlagački prostor, koji sudionicima pruža uvid u nove proizvode, rješenja i usluge zdravstvene i IT industrije. So the one specific that I can talk to you about is called Vivify. It's a telehealth solution that offers patients to actually be deployed or dispatched after being provided care, and they have a remote capability of staying in touch with their caregivers. And basically in March of 2014 there was a press release based on a pilot that we did with Memorial Hermann Hospital System, and virtually the key performance indicators that came out of that telehealth pilot was that by utilizing different types of solutions we're able to reduce readmissions and also eliminate unplanned clinics. Na konferenciji su sudjelovali i predstavnici farmaceutske industrije, koji su s predstavnicima vlasti raspravljali o zakonodavnom okviru i osiguranju transparentnosti financiranja kontinuirane medicinske edukacije, koja je važan faktor u zdravstvenoj industriji. Interes pacijenta je na prvom mjestu, a taj interes mogu zadovoljiti samo dobro educirani i trajno educirani zdravstveni radnici koji će
donositi nova znanja i nove tehnologije u Hrvatsku i liječiti naše pacijente na najbolji mogući način. Slatko iznenađenje organizatora označilo je kraj prvog dana konferencije, ispunjenog zanimljivim predavanjima, konstruktivnim raspravama i stručnim radionicama.